Idući komplet u sklopu naše ponude dolazi u kombinaciji predivne ogrlice zajedno sa naušnicama koje su također u ponudi po jedinstvenoj cijeni koja stoji na vašim malim ekranima. Znači po jedinstvenoj cijeni koja je ovdje naglašena možete dobiti dva artikla, a to je ova predivna ogrlica i par naušnica koji su zapravo u sklopu kompleta s obzirom da se stilski uklapaju jedan uz drugi. Što se tiče same ogrlice, radi se o srebrnom modelu. Vidimo vrlo decentna ogrlica koja je podesiva, znači ima vrlo jednostavnu kopču i može se podesiti s obzirom na dužinu koju vi želite. Što se tiče samih detalja sa prednje strane pokazat ćemo i kako ona izgleda. Radi se o nesvagdašnjoj kombinaciji ovih predivnih, znači četverokutnih oblika. I ono što je specifično kod ovog modela je da se radi o kombinaciji zlatnog i srebrnog materijala. Znači vidimo ovako srebrne, također četvrtaste modele na rubovima ovih znači zadebljanja, također ovih većih modela koji su prisutni ovdje u sklopu samog privjeska. Što se tiče samih naušnica, također vidimo da je naušnica stilski prilagođena ovoj ogrlici i ona također dolazi u ovom četvrtastom obliku. Na donjem dijelu tu imamo znači također četvrtasti oblik koji je ispunjen u ovoj nekoj bijeloj varijanti sedefa, a u gornjem dijelu znači imamo srebrni dio koji onako podsjeća na srebro koje se lomi pod svjetlima reflektora, odnosno na svjetlu. Što se tiče samog kompleta, možete ga svakako kombinirati u sklopu neke jednostavne kombinacije za razne svečanosti, ali naušnice možete nositi i na razne jednostavne kombinacije i bez ove ogrlice. Naravno, ako želite tu kombinaciju podignuti sa nekim jedinstvenim modelom koji je specifičan zbog kombinacije zlata i srebra, to svakako možete učiniti. Broj telefona za narudžbe znate i također cijena je prisutna na vašim malim ekranima, tako da svakako ovaj komplet je jedinstven, poseban i morate ga znati iskombinirati tako da zaista možete biti posebni uz ovaj komplet.